Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Dobrodošli u nastavu za srpski jezik i kulturu za 3. razred osnovne škole. Moje ime je Dragana Inđić i radim kao profesorica i knjižničarka u Srpskoj pravoslavnoj općoj gimnaziji u Zagrebu. A danas ću biti vaša učiteljica i obradit ćemo jednu pjesmicu. Odgojno-obrazovni ishodi. Učenik čita s razumijevanjem književni tekst, iskazuje i objašnjava svoja zapažanja, misli i osjećanja nakon slušanja ili čitanja teksta, te povezuje sadržaj i temu s vlastitim iskustvom. Služi se osnovnim elementima dobre dikcije standardnog srpskog jezika i prilagođava čitanje tekstnoj situaciji. Potrebni pribor za današnji čas su čitanka, sveska, pribor za pisanje, olovka i gumica i bojice. Draga djeco, znate li vi tko je bio Jovan Jovanović Zmaj? Tako je. Jovan Jovanović Zmaj je bio poznati srpski dječji pisac, iako je po zanimanju bio ljekar. Zbog svoje urođene ljubavi prema djeci, on je tokom svog života uređivao i izdavao časopis Neven i pisao je poeziju za djecu. Neke od njegovih pjesmica već ste ranije radili. To su Ala je lep ovaj svet, Pačja škola, Na ledu, Dete i leptir, Materina maza i mnoge druge. Pa hajde za početak da vidimo koju ćemo to danas njegovu pjesmicu raditi. Pokušajmo riješiti ovu ukrštenicu. Što bi trebalo pisati pod brojem 1? Što vidimo? Pčelu, tako je. Znači upisat ćemo pčela. Što vidimo pod brojem 2? Trava, tako je. Upisat ćemo trava. Što nam se nalazi na slici broj 3? Što bi to moglo biti? Mislite da je rijeka? Pa nestane nam baš rijeka. Pogledajte malo bolje. Tako je. To je potok. Koga imamo na slici broj 4? Lastavicu. Ali nestane nam lastavica, jel da? A kako od milja zovemo lastavicu? Lasta. Tako je. Upisat ćemo lasta. Što vidimo na 5. slici? Vidimo nebo. Bravo. A što vidite na slici broj 6? Tako je. To je cveće. Upisat ćemo cveće. I ostala nam je 7. slika. Na 7. slici svi znamo da je to leptir. Upisat ćemo leptir. I što smo dobili kao rješenje? Proleće. Tako je. Naša današnja pjesma govorit će o proleću. Zapišite u vaše sveske naslov Prolećnica Jovan Jovanović Zmaj. Ako ste zapisali, udobno se smjestite i poslušajte pjesmu. Prolećnica Jovan Jovanović Zmaj. Pčelica zujka, vetrić lahori, potok u gori glasno žubori, loza se vije, u rosi mije, ptičice poje, pesmice svoje, šumica ista, pomalo lista, sve se ponavlja, proleće sjavlja. A žarko sunce zlati vrhunce, fruške nam gore, osvitkom zore. Zirneš li kud, lepota svud. Sve se ponavlja, proleće sjavlja. Tamo u travi zumbul se plavi, tu u zabavi vredni su mravi. I cvrčak cvrči, travicom trči, te tako slavi život naravi. Leptirak šari, cvećem letari.
I sve što gmiže, življe se diže. Sve se ponavlja, proleće sjavlja. Gle, dece male, gde se u gaju, u zagrljaju, ljube i šale. Blago toj deci, to je proleće blažene sreće. Draga djeco, kako vam se svidjela ova pjesmica? Jeste li ju razumjeli ili vam možda nije baš jasna? Pogledajmo od čega se sastoji pjesma. Rekli smo od stihova i strofi. Koliko ima strofi u pjesmi? 4 strofe, bravo. Svaka strofa u ovoj pjesmi je po jedna pjesnička slika. Kasnije ćemo reći nešto više o tome. Hajde da vidimo koliko ima stihova u pjesmi. Izvrsno. 41 stih. Da li se stihovi rimuju? Tako je, stihovi se rimuju. Jeste li primijetili još nešto posebno u ovoj pjesmi? Imamo 2 stiha koji nam se ponavljaju. Sve se ponavlja, proleće sjavlja. Te stihove nazivamo refren. Hajde da vidimo koje to pesničke slike imamo u strofama. Prva pesnička slika. Pčelica zujka, vetrić lahori, potok u gori, glasno žubori. Loza se vije, u rosi mije, ptičice poje, pesmice svoje, šumica ista, pomalo lista, sve se ponavlja, proleće sjavlja. Pa što mislite? Koja bi bila prva pjesnička slika? To bi bila slika šume u proljeće. Pogledajmo koja je druga pjesnička slika. A žarko sunce, zlati vrhunce, fruške nam gore, osvitkom zore. Zirneš li kud, lepota svud. Sve se ponavlja, proleće sjavlja. Koja bi ovdje bila pjesnička slika? Druga pjesnička slika bi bila slika sunca. Idemo vidjeti koja je treća pjesnička slika. Tamo u travi zumbul se plavi, tu u zabavi vredni su mravi. I cvrčak cvrči, travicom trči, te tako slavi život naravi. Leptirak šari, cvećem letari. Što mislite? Koja je treća pjesnička slika? Treća pjesnička slika je slika livade. Idemo vidjeti koja je četvrta. I sve što gmiže, življe se diže. Sve se ponavlja, proleće sjavlja. Gle, dece male, gde se u gaju, u zagrljaju, ljube i šale. Blago toj deci, to je proleće blažene sreće. Hajde razmislite, koja bi bila četvrta pjesnička slika? Četvrta pjesnička slika bi bila slika dječje radosti. Izvrsno. Recite mi, jeste li pronašli nepoznate riječi u pjesmi? Što bi značilo lahori? Lahor je vjetar. Znači kad lahori da blago duva. Što bi značilo vije? Loza se vije. Tako je, ona se zavija i povija. Što bi značilo mije?
mije bi značilo umiva. A poje, ptičice poje, tako je, ptičice pjevaju. Znate li što je to Fruška gora? Možda su neki već čuli. To je planina u Vojvodini. A što je to Osvit? Osvitkom zore. Tako je. Osvit je vrijeme pred izlazak sunca. Što bi značilo zirneš? Zirneš li kud? Tako je. Pogledaš. Što bi to bilo letariti? Tako je, letjeti amo tamo. Znate li što je to blažen? Blažen bi značilo biti ispunjen osjećajem zadovoljstva. Super. Sada kada smo saznali koje su nam to nepoznate riječi i razjasnili ih, molim vas da zaustavite video lekciju i izražajno i na glas pročitate pjesmu. Jeste pročitali? Bravo. Pokušajmo sada zajedno odgovoriti na sljedeća pitanja. Na koliko dijelova možemo podijeliti pjesmu? Rekli smo da imamo 4 pjesničke slike i 4 strofe, znači pjesmu možemo podijeliti na 4 dijela. Tako je. Koje sve životinje pjesnik spominje u ovoj pjesmi? Pogledajte. Tako je. Spominje pčelu, ptičice, mrave, cvrčka i leptira. A koje sve biljke pjesnik spominje u ovoj pjesmi? Pronađite ih. Pjesnik spominje lozu, travu, cvijeće, zumbul. Izvrsno. Možete li mi pronaći koje se riječi rimuju u pjesmi? Ne morate sve, navedite nekoliko primjera. Imamo na primjer vije, mije, ista, lista, sunce, vrhunce, gore, zore, travi, plavi, cvrči, trči, gmiže, diže i tako dalje. Znate li koje su umanjenice u pjesmi? Pronađite neke. Pčelica, vetrić, ptičice, šumica, travica, tako je. A znate li vi meni, djeco, reći šta se to sve dešava u proljeće? Hajde razmislite. U proljeće šuma i drveće počinju da listaju. Cvijeće cvjeta, ptičice pjevaju, sunce sve obasjava, pčelice i mravi kreću sa svojim radom, životinje koje su spavale zimski san se bude, a proljeće i vas, djecu, izvuče van, jel da? Možemo reći da je u proljeće sve veselije. Možemo li zaključiti da proljeće stvara sreću? Naravno. Hajde da za kraj odredimo i temu ove pjesme. Što mislite? Koja bi bila tema? Vaša tema se može slobodno razlikovati od moje. Tema bi bila buđenje prirode u proljeće. Domaća zadaća. Molim vas da u svesku prepišete stihove koji su vam bili najljepši i pokušajte da ih nacrtate.
Drage učenice i dragi učenici, to bi bilo sve za našu današnju video lekciju. Uživajte u proljeću i čuvajte prirodu. Sve vas pozdravljam i želim vam puno uspjeha u učenju.